Ne može to, ne, to se ne radi, to ne može. Koga god sam, ko mi je rekao, ja sam pitao, jesi probao? Nisam. Jesi video? Nisam. A što ne može? Pa ne može. Dobrodošli na Smiley kanal za svakog po nešto. Uživajte. Ćao ljudi, sad ću da uradim nešto što drugi ljudi i ne rade. Odnosno, imale su ovdje neke, vidite, ovdje su bile utrpljene, kažem, višak. Posadilo je se i sada ja kada sam postavio ove stubove, neki su redovi bili kraći i evo vidite, ovdje je recimo posađena zadnja, ali ovdje imam recimo 2 metra prazno, nema ništa. Ja sam onda uzeo ovako, odavde iščupao šta može, pošto negdje i poponac onda je uhvatio nekih trava, nebitno, koja nema. Vidite, ima opet žile. Ja ovako ubacim cijelo, pa šta bude. Jer ovako, kompletna biljka, evo, sa korenom, znači odavde je vadim i presađujem je. Evo, to su ove ovdje što sam presadio i u svakom redu. To sam sad uradio, pa vidjet ću da li će se osušiti ili oporaviti. Vidite, one su malo kilavije, ovako izgledaju, nisu ništa, ne stoje kako treba. Ali poenta je da ljudi kažu, ne može to, ne, to se ne radi, to ne može. Koga god sam, ko mi je rekao, ja sam pitao, jesi probao? Nisam. Jesi video? Nisam. A što ne može? Pa ne može, pa ima koren, šta ima, sad je vlažna zemlja. A pogotovo se ovo ne radi u junu mjesecu, tačnije sad će jul za koji dan. Ja sam uradio iz razloga što gubim samo vrijeme, dok sve ovo završi, možda 2 sata, i to je sve što mogu da izgubim. U slučaju da se nijedan ne primi, ništa, šta sam, nema veze. Eto, vidjet ćete iz prve ruke, za koji dan ću nastaviti snimak dok budem vidio da li je se ovo primilo ili se nije primilo. Za par dana ili se suši ili nastavlja da radi. Mada sam ja uspio jednom, komplet sam iščupao, sadio velike, veće od ovoga, i one su urodile. Tako da ja vjerujem da će ovo ipak da radi. Odo da radim. Eto, ima ovako ponegdje gdje nije, ali ovdje recimo neću, gdje evo ova se recimo nije primila, jer možda odavde idu žile, pa da ne bih oštetio, nije vredno rizika. A ja u svakom slučaju morao bih da iskupam i da bacim. Ali evo ovdje vidite, ovdje sam jednu sad stavio, jer vidite ovdje nema ni jedne, jedna se nije primila. I onda mogu slobodno da iskopam, ali šta uradim, evo imate ovdje, znači kao što rekoh, znači vidite kakav je koren, valja će se primiti sa stabljikom, pa neka živi. A možemo i ovo da ubacimo, sečen koren zatrpamo, pa ako se primi, ako ne, bože moj. Evo ljudi, danas je 29. jul i da vidim ovo što sam presadio, da li tu išta ima. Ali, evo da se opravdam prvo, vidite kolika je trava, jer je bila berba u drugoj. Tako da ovdje 40 dana nisam prišao, ovo sam sadio negdje na početku. Evo ima živa, da vidimo i ostale. Ova je se bila, izgleda kilavo primila, ali još nije skroz unutra, neko je, vidite. Evo vidite, primilo se i ovo. Samo da vam kažem, ovdje sam ove zalivao možda, ako sam lasao i po 5 litara vode, par puta kiša, ja nisam stigao više, jednostavno nisam imao vremena. Evo vidite, ova se i lepo razvijela, ima ovdje koja, evo i ovdje ima primilost. Znači, kažu ljudi, ne može to da se presadi, ali eto, probate. Vidite da ipak može. Vidi ovako koliko je poraslo. Ipak, znači, primilo je se. Evo vidite, ove se nisu primile, jer ovdje ove uopšte nisam ni zalivao. Evo, to je i ova ovdje. Znači, vamo sam još neko stavio. Evo ovdje. Ovdje par komada bilo. Znači, može da se presadi stabljika i ako je vreme nije za to, i ako je u vegetaciji kompletno iščupano stavljeno, samo je poenta dobro zaliti. Tako da, ako može ovo sa malinom, što ne bi moglo možda i sa drugim kulturama. I eto, jedan veliki smiley pozdrav i samo pozitiva. Ćao! Da dobijate obaveštenja o novim snimcima, zapratite ovaj kanal klikom na ovog smajlija, pogledajte playlistu sa sličnim sadržajem. Ovdje možete vidjeti moj najnoviji video. YouTube preporučuje šta da pogledate. Hvala vam na podršci koju pružate. Veliki smajli pozdrav, like, ostavite komentar, šerujte, subscribe. Hvala na pažnji.